Vodoinstalater iz Irske, vjerovali ili ne, iskopao je tunel od svoje spavaće sobe do lokalnog puba, koji se nalazi 800 metara dalje od njegove kuće. Za to mu je trebalo punih 15 godina, a na ideju je došao nakon što je odgledao film Iskupljenje u Shawshanku. Njegov razlog? Njegova supruga neopisivo jako hrče. Moja supruga ima problem s hrkanjem. Nakon što sam odgledao film Iskupljenje u Shawshanku 1994. godine, odlučio sam poduzeti nešto u vezi s tim, pa sam počeo kopati rupu ispod kreveta u pravcu puba. Koristio sam sve moguće vrste alata, od žlica do bušilica za tunel koje sam uspio odnijeti u rupu, kada je žena bila u kupovini. Tek sam 2009. godine uspio izaći na drugu stranu, i to u ženski WC i spremu, izjavio je Patsy. Patsy je prethodnih 5 godina svaku večer odlazio u pub u 11 sati navečer i vraćao se u 1 sat poslije ponoći. Njegova žena nije ni slutila šta njen muž radi i gdje ide kada ona zaspi. Da budem iskren, drago mi je što sam uhvaćen. Žena je uvijek ujutro osjetila da mirišem na alkohol, a ja sam joj odgovarao da je to moj prirodni miris. Bilo je samo pitanje vremena kada će me neko uhvatiti. Vlasnik puba se uvijek pitao kako uvijek dolazim niotkuda u isto vrijeme i kako nestajem iz ženskog WC-a, izjavio je Irac. Tunel je otkriven nakon što je izbio problem s kanalizacijom, koji je izazvan pucanjem cijevi koju je Patsy slučajno udario dok je kopao rupu.